Pokušavali smo, svi se sjećate, učiniti puno da napravimo razliku između onih organizacija koje doista djeluju za opće dobro i onih koji su sasvim legitimno osnovani za zadovoljavanje svojih interesa, logističkih ili nekih drugih. Zakon o organizacijama koje djeluju za opće dobro je izrađen, nekako smo se našli u određenim nedoumisama i problemima, da li u kojem obliku taj zakon budete dalje i da li je moguće u ovo vrijeme osigurati kvalitetne porezne olakšice za organizacije koje rade za opće dobro u svojoj lokalnoj zajednici. Pravni okvir, dakle, uvijek iznova važan izazov i sigurno jedna od tema od 2 dana. Institucionalni okvir, da li institucije koje, evo, mnogi kolege koji dolaze iz regije gledaju kao model, da li jesu modeli, da li je važno i potrebno ih uvijek iznova propitivati, počeći od institucije za koje radim i koje vodim, od ureda za udruge, savjeta za razvoj civilnog društva, nacionalne zaklade, da li je model koji imamo dovoljno dobar i kako osigurati da se neke dobre prakse na nacionalnoj razini preslikavaju na lokalnu i kako s lokalne razine neke dobre rješenja ugrađivati u nacionalne strukture. Ja bih rekao da imamo dosta, barem što se nacionalne razine tiče, sad već transparentan sustav financiranja, barem svi vi koji ste zainteresirani možete lako naći podatke o tome koga financira. Natječaji su javno dostupni i moram reći da se sužava barem na nacionalnoj razini prostor za diskrecijske odluke čelnika tijela o tome kome dati potporu. Natječaj još uvijek prevladavaju i postoji sve važni mehanizam dodjele financijskih potpora. S druge strane imamo velik izazov ugovaranja i pružanja socijalnih usluga za udruge. Godinama se govori o tome da moramo postaviti jasne kriterije koje udruge koje žele pružati socijalne usluge u zajednici trebaju ispunjavati. Još tu nismo napravili neke važne iskorake, ali to je područje koje vjerujem da možemo dotaknuti u sljedeća 2 dana. Pitanje socijalnog poduzetništva ili društvenog poduzetništva. Mnogi od vas koji to vidim znam da već jesu socijalni poduzetnici u svojim zajednicama. Trebamo li novi pravni okvir ili trebamo možda mijenjati kulturu rada u organizacijama u kojima djelujemo, što je pravo rješenje, opet jedna velika tema. Ti isti materijali, na način kako ih vi zabilježite, mi ćemo vas zamoliti da tokom dana današnjeg i sutrašnjeg odete tamo iza gdje su oni kompjuteri i oni će nam omogućiti uz naše volontere i vaše malo tipkanje da ti izvještaji uđu u